spin it, don't stop. Put it in reverse to back it up. Let me put some on it. Tell me what you working with. I'll show you some of this rock and roll. Yeah, you're a superstar. There's just one thing I gotta know. So don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Marina, kako je uopće ovo sve počelo? Kad si i kako odlučila otvoriti Talent Studio M? I ples i pjevanje i glumu. Ja sam se evo od 4. svoje godine bavim i plesom, pjevanjem i glumom. Bila sam dio i teatra, Gradskog kazališta mladih i bila sam u plesnim grupama u Zagrebu. I nekako sve to spoj sam ples, pjevanje i glume je rezultirao tome da sam i 8 godina glumila u predstavama, to jest u muziklima, i koji su bili nagrađivani i porinima i nagradama Hrvatskog glumišta. Konkretno evo Afrika, ja sam bila članica Perla, da se pohvalim. To je završilo jedan dio mog odrastanja u teatru. Bila sam u Zagrebu, tamo sam puno radila, puno učila i zapravo, eto, glazbom se i dalje bavim, a ples sam otvorila kad sam se vratila u Split, sam plesni studio i to je nekako bio logičan slijed onoga čime sam se bavila i to sam oduvijek zapravo i znala da će to tako biti. Evo, čujem da ne djelujete samo u Splitu, nego na još nekim mistima i reci mi, molim te, koliko uopće Talent Studio M djeluje godina? Pa, djelujemo, tako je, djelujemo ne samo u Splitu, nego i na Braču. Do prošle godine smo bili u Vodicama, a evo, 7. godina postojanja Talent Studia M. I eto, radujemo se novim događajima, natjecanjima i svemu onome što nam slijedi, evo, ovih dana. Evo, vidjela sam da ima puno pekara u svim ovim prostorijama, da ste ih lipo nasložili, pa vi ste to sve osvojili. Stvarno su cure sjajne i djeca. Od 3,5 godine već su s nama i oni su već od ove godine na državnom natjecanju, tako da osvajači su mnogobrojnih odličja, što 1., 2., 3. mjesta, kupova i tako. Uglavnom, brojne nagrade su i za nas. Državna i svjetska prvenstva su, mislim da smo tu stvarno baš imamo i svjetske državne prvake i na raznim smotrama, na raznim kupovima smo stvarno osvojili dosta toga, tako da eto, radujemo se tome. Među ovim svim curama vidjela sam jednu bebu i to muškića. Je li njega spremate za natjecanje? Njega smo spremili od malena. To je naša trenerica Tihe sin. Ona je do 10 dana prije poroda bila u dvorani i evo sad nakon mjesec dana odmah ona naravno ne može bez plesa, tako da to je naš prvi član muški Talent Studia M na kojeg smo jako ponosni. U stihu tu je još i Sonja, i ja i naša Teja. Mi smo jedan Talent Studio M, to je TSM tim, točno se ono onako fino, TSM, Tiha, Sonja, Marina, tako da se dobro uklopila. Marina, ja vam svima skupa želim puno nagrada, puno lipoga plesa, ljubavi, svega i vidimo se u jednoj sljedećih emisija kad ćeš ti mene malo i našminkat. A možemo zajedno i zapivati. Može.